Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Evo, čudi me da ovo pitanje došlo iz Njemačke, a ne negdje iz naših krajeva, jer evo, ovih zadnjih mjesec dana svakodnevno se kao svećenici susrećemo, a mi u Zagrebu već kroz gotovo čitavu godinu, sa pitanjem strahova. Mnogi su događaji u ljudskim životima, kao i potresi koji su za nama, koji su kod mnogih doveli do velikog straha. Kako se boriti protiv straha? Vjerom, pouzdanje, čvrstim stvarima u životu, prijateljima, obitelji, razgovorom. To su stvari koje su nama možda svakodnevne, ali one nama daju to bogatstvo u životu. To ono što čovjeka ohrabruje, što mu daje samo pouzdanje, što ga dakle evo čini upravo da je u njemu osjećaj da je zaštićen, da ga Bog blagoslivlja, da ga Bog štiti. Na takav način izlazimo iz tog svijeta zarobljenosti tim strahovima i nesigurnošću kao takvu. Nitko se ne voli suočiti osobito u nekakvim tim elementarnim nepogodama sa takvim iskustvima. Međutim, evo, kada se i međusobno soholimo i hrabrimo, kada kroz vjeru upoznamo da je uistinu Bog taj koji nas štiti, jel, ma gdje god prošli ili što god izašlo na naše životne putove, na posljedku shvatimo da smo mi uistinu ti koji su u Božoj ruci kao kapljica koju On štiti i na njegovom dlanu ćemo pronaći mjesto utjehe, mjesto sreće, mjesto zadovoljstva.